Koliko? 2, 4, sedmorica. Sina Ranjena je tu. Odustajete, dobro, 7. Znači kad Semir pusti ovu špagicu, ne sad, ne. Ne, to se njemu otelo, nije on to pustio. Otelo se, sad. Poravnajte se, Suad će vidjeti ko je prvi, drugi, treći. Nemamo foto, finista, otprilike. Dobro, koliko se njih popade puta. Semire, ti kad pustiš, on kreće. Spremni? Ja sam rekao da će hvala popade. Sad ćemo vidjeti prva 3 mjesta. Nagrade su u kafi. Evo ovako, sad ćemo vidjeti, ovo je prvo mjesto, ima kile kafe, ima više, ima kile 200. Ovo je prvo. Treće, drugo. Ko je prvi? Prvo mjesto. Evo je, može biti jedno 7 dana, ne znam koliko ste pobeđio. Ima li diploma za dečka? Sad će diploma, drugo mjesto, penji se, hajde, sad nemaš vreće. Ovo je drugo mjesto, također majica i kafa i treće samo kafa bez majice. Dobro, dobit ćete ono. Treće mjesto, koja je? Skače. Evo ga. Bilo teško. Dobro. Prvo, drugo, treće, pišu vam se tamo diplome za učešće, pa ćete i to dobro.